Dobar dan, dragi moji. Došao je red na hrvatski jezik, a danas ćemo iz hrvatskog jezika učiti veliko početno slovo. Na početku priredila sam za vas fotografiju hrane koja nam je svima, vjerujem, jako draga, koju svi volimo jako jesti. To su lubenice. Recite vi meni kako biste vi, kada biste u rečenici morali napisati volim jesti lubenice, kojim slovom biste napisali riječ lubenice? Početno slovo riječi lubenice je L. Kako biste ga napisali? Velikim slovom ili malim slovom? Pisali bismo malim slovom. Volim jesti lubenice. Lubenice pišemo malim slovom. Zašto? Zato što to može biti bilo koja lubenica s ove fotografije ili neke još druge lubenice koje postoje. Ne neka točno određena. Ali kada ja kažem volim se igrati s lubenicom Luce, koja je to onda lubenica? To je točno određena lubenica koja se zove Luce, a to nam je ova ovdje lubenica. Ova lubenica se zove Luce, njezino ime je Luce i onda ćemo riječ Luce pisati početnim velikim slovom. Velikim početnim slovom. Volim se igrati s lubenicom Luce. Lubenicom pisat ću malim, ali Luce pisat ću velikim, zar ne? Jer je to točno određeno, svi znamo koja je to lubenica Luce. Ovo je Luce i Luce pišem velikim jer je to ime lubenice. A kada kažem volim jesti lubenice, to znači bilo koja lubenica, ne neka točno određena i to nije njezin naziv jedne jedine lubenice i onda se on ne piše velikim. Ali kada daš naziv točno određene lubenice za koju svi znamo koja je to, onda njezino ime moraš pisati velikim slovom. U redu. Nastavit ćemo dalje. To nam je ovdje prikazano. Prikazane su žene. U rečenici ovo su žene, kako ćete pisati žene? Ovo su žene. Hoćete li žene pisati velikim početnim slovom ili malim? Malim, jer je naziv žene za sve žene na svijetu, za sve žene na ovom prikazu. Znači, to nije naziv za točno jednu određenu ženu, to nije njezino ime i u rečenici ovo su žene, žene piše malim slovom. Ali kad kažeš ovo je žena Matea Videković, kako ćeš pisati Matea Videković? Pisat ćeš velikim početnim slovom Matea i velikim početnim slovom Videković, jer je to ime i prezime točno određene žene, jedne žene. Ovo je žena Matea Videković. Žena pišeš malim, ali Matea Videković, to je moje ime i prezime, točno određene žene pišeš velikim početnim slovom. U redu. Sada ćemo mi prikazati neke gradove. Znate li vi možda koji je ovo grad? Ovo je grad Osijek. To je točno određen jedan grad. Kad kažeš Osijek, svi znaju koji je to grad. Ako je to točno određen jedan grad, kako ćeš onda pisati u rečenici ovo je Osijek, kako ćeš pisati Osijek? Velikim početnim slovom. Svi znaju koji je to grad kada kažeš ovo je Osijek. Ne pitaju se joj koji je to grad. Rekao si Osijek, to je njegovo ime i pišeš velikim početnim slovom Osijek. Kada kažeš ovo je Zagreb, ovdje je prikazana jedna znamenitost u Zagrebu i ovo nam je prikaz, reći ćemo, grada Zagreba. Ovo je Zagreb. Kako ćeš pisati riječ Zagreb? Velikim početnim slovom, jer je to naziv jednog grada. Točno određeni grad, znaš koji je to? Nisi rekao ovo je grad. Da smo rekli ovo je grad, pisali bismo malim slovom grad. Ali ovo je Zagreb ili ovo je grad Zagreb, onda ćemo Zagreb pisati velikim. Koji je ovo grad, znate li? Dubrovnik. Ovo je Dubrovnik. Kako ćeš pisati riječ Dubrovnik? Ovo je Dubrovnik.
velikim početnim slovom ćeš pisati Dubrovnik. Jer je to naziv točno ovog grada i više nijednog drugog grada na svijetu. Jasno? Kao što je lubenica Luce, naziv za točno ovu lubenicu. I Luce pišem velikim slovom. A kada kažem ovo su lubenice, to ne znam točno koja lubenica i onda se to piše malim početnim slovom. To nije naziv neke točno određene lubenice. I sada za kraj prikazat ću vam kako se treba pisati rečenica pravilno velikim početnim slovima. Volimo se igrati, Matea Videković i ja, u našem gradu Zagrebu. Što smo napisali velikim početnim slovima? Naravno, prvu riječ u rečenici volimo v velikim slovom. Dalje, volimo velikim početnim, se malim, to ništa, nije nikakav početak rečenice, nije ničije ime. Igrati, ničije ime, niti je početak. Matea, ime je pa se piše velikim slovom. Ime točno određene žene. Videković, prezime, bravo, točno određene žene ili točno određene osobe i piše se velikim slovom. I to nije početak rečenice i nije ničiji naziv. Ja isto tako nije početak. U isto tako nije početak rečenice niti nečiji naziv. Kao ni našem, ni gradu, Zagrebu. Zagreb je točno naziv za točno jedan određeni grad i piše se velikim slovom. Sada ćemo ponoviti kada mi to pišemo velikim početnim slovom. Velikim početnim slovom pišemo početnu riječ u rečenici, ime i prezime i imena gradova. Pa na primjeru to izgleda ovako. Velikim početnim slovom smo pisali početnu riječ volimo, velikim početnim slovom smo pisali ime i prezime osobe, Matea Videković, i velikim početnim slovom smo pisali ime grada, naziv grada, Zagreb. Dragi moji, to je bilo sve za danas. Vidimo se ponovno. Sretno!